Dobar dan, dragi moji ljudi. Evo, nisam mislio, ali kratko ću prokomentirati dva događaja od jučer. Znači, jedan je da je profesorica ustavnog prava iz Rijeke Sanja Barić na senderu RTL komentirali imali išta ustavno, pravno, sporno u tome da se ljudima zabranjuje dolazak na posao ako nemaju ovu crnu putovnicu ili kako se to zove već. I ona je mrtva, hladna, rekla da je to najblaža mjera zadiranja u ljudska prava, ali da je to sve u redu. E sad ja vas pitam, ako ima neko koji prati ovo, a da je pravni stručnjak, da mi objasni kako to sa jednom odlukom možemo kršiti najmanje 2-3 članka Ustava, a da je to u redu, neka mi objasni. Evo kažem, ja sam laik što se tiče tog prava, ali znam da postoji pravo na rad i pravo na vlastito opredjeljenje. Znači, tim zakonom kršimo automatski ta dva ustavna prava, ali ona kaže da je to u redu i da je to prihvatljivo kao najblaža mjera zbog ove situacije. Također je rekla da taj nacionalni stožer po njoj, po meni paradržavno tijelo, može donijeti takvu odluku jer je taj zakon o zaštiti pučanstva od zaraznih bolesti koji je donesen tamo prije neku godinu dana, malo više, im daje tu mogućnost. Ja sad ne bi dalje to komentirao, stvarno bi volio da neko ko je pravno educiran da mi objasni kako to da sa jednom odlukom možemo kršiti točke Ustava, a da to bude u redu. Ali pošto znam da je naš Ustav pisao drug Sova i njegova ekipa, kod nas je sve moguće, tako da me to ne iznenađuje. Druga stvar je koju sam isto saznao da je sindikat policije, znači, izdao priopćenje u kojem su oni također protiv ove odluke stožera i protiv tih crnih putovnica i protiv toga da ljudi ostaju bez posla, zato što imaju drugačije mišljenje. Što je me, moram priznati, iskreno iznenadilo i nisam to očekivao od njih, pogotovo ne od sindikata policije, jer sam očekivao da neki drugi sindikati tako reagiraju, recimo sindikat zdravstva ili sindikat prosvjete, ali znamo ko tamo sjedi, da su to čisti uhljebi i da njima uopće nije u interesu da nešto kažu, a još manje da povedu narod u neki protest ili nešto. Tako da, ono, eto, svaka pohvala za taj sindikat i za to priopćenje. I sad čekamo da vidimo hoće li to polučiti neki uspjeh. Iako kažem, sumnjam, imali smo i prosvjede u 2-3 grada, Zadar, Split, Zagreb, Osijek također. Ali to su bili prosvjedi, takozvani mirni prosvjedi, gdje su ljudi palili svijeće. Po meni svijeće palimo za mrtve, a mi smo još uvijek živi i prosvjed bi trebao izgledati drugačije. Ali kažem, to je moje mišljenje, ali podržajem i svaku borbu protiv ovakvih odluka i protiv ovakve tiranije. Evo, to je bilo samo kratko i samo toliko. Pozdravljam vas, borba ide dalje.